Poštovani gledatelji, dobra večer. Gledate Snagu volje. U sljedeće 3 emisije s nama u studiju bit će 4 kandidata koji se bore za konačnu pobjedu. Iva Šamanić Jureša iz Njivica, Dario Boras iz Splita, Miran Katar iz Koprivnice i Ivan Mrvoš iz Solina. Tu su i stalni članovi ocjenjivačkog suda, gospođa Tajana Kesić-Šapić i gospodin Saša Cvjetojević, te gostujući član žirija, gospodin Ozren Jureković, glavni direktor Veleučilišta Vern. Ja imam proizvod koji je zapravo za svakog kupca drugačiji. A koja je vaša konkurencija? Kako vi to procjenjujete? Pa svaki jastuk je konkurencija. Čini mi se da sa dizajnom svoje stolice imam malih problema. Oblikovno gledajući nije baš privlačna. Prethodnu emisiju sam gledala pa me zvuk tog alarma me zapravo jako iritirao. Dizajn tih vaših aplikacija je malo na dječjem nivou. Definitivno idemo globalno s ovim. Odmah idete globalno? Uz gitare baš i ne dolaze neki slogani, ali svira da ga svira, mislim, to bi bilo glupo. Pred nama su novi zadaci. U sljedeće 3 emisije natjecatelje čekaju teški izazovi. Kako unaprijediti proizvod, kako prodati proizvod, kako odabrati zaposlenike, te prodaja licitarskih srca za humanitarnu akciju. No prije nego se posvetimo novim zadacima koje smo pripremili za ovu emisiju, postavili smo našim preostalim natjecateljima jedno važno pitanje. Što misle, je li dosadašnje nadmetanje proteklo u fair playu ili je netko od njih fleksibilnije shvatio pravila natjecanja? Ja sam sve zadatke do sad nastojao riješiti maksimalno korektno koliko sam mogao, ne? Iskreno mogu reći da sam u svakom zadatku koji smo do sadašnjim emisijama imali bio 100% fair. U rješavanju svih zadataka sam bio maksimalno fair i korektan. Pa smatram da sam u rješavanju dosadašnjih zadataka bila fair. Vidiš, nisam potpuno siguran u to i ne bih htio pričati nešto što možda nije tako. Ja sam violončelista, ja sjedim, da. Eto, imam vam posebne dimenzije za one male stolice za glazbenike. Ali kupovina na Velesajmu, kupovina jastuka... To ti je neki poznati, neki prijatelj? Jučer sam ga upoznala. Ne, Coca-Cola, briši to. Ne, nije mi poznati. Mi se u tom trenutku učinila kao možda nekako proizvedenom, jel? Izbrišite to pitanje, nemojte mi to ni postavljati. Moram ti postaviti. Moram ti postaviti da ti postavim to pitanje. Ja sam kasnije pričao sa Ivom i ona mi je objasnila da je to čovjek kojeg je upoznala dan prije. Prema tome mislim da možda to nužno čak i nije tako kako mi se činilo u početku, ali me malo nekako zatiltalo. Da ne želim lagati, ali nije mi prijatelj, upoznala sam ga jučer i baš je super i eto, super je. Nakon saznanja da je Iva falsificirala svoje podatke kod jednog zadatka, definitivno mi nije bilo drago, tim više što je imala i sličnih prljavih igrica prije te. A nešto, ajmo tako reći, čvrsto kolaterala? Kao hipoteka? Kao hipoteka, da li ste u mogućnosti ponuditi? Jesam. Što se tiče zadatka za banke, mislim da nisam modificirala ništa u rješavanju zadatka. Ali imaš nekretninu koju možeš naložiti, jer obično... U zadatku sam rekla da imam, da. A u stvarnosti ne, ipak idem za to da sama svojim radom nekako krenem. Koliko god je možda teže i duže, nekako mi se čini slađe. Mislim da tu nije bilo nikakvih stvari koje sam loše odradila, ali da, definitivno se osjećam loše zbog načina na koji je sve to ispalo. Iskreno moram reći da naravno da sam i ja razmišljao kod banke zašto ne bi naveo da ima nekako 2 jamca, imeno bilo koje 2 osobe, a onda s druge strane sam rekao da to uopće ne želim raditi. Smisao cijele emisije svega je da mi s onim što stvarno imamo i što stvarno znamo vidimo kako je stanje, kako ide taj naš proizvod, kakve su naše mogućnosti, a bez nekakvih uljepšavanja priče, treba biti totalno realan, a ne s nekakvim stvarima koje nisu u potpunosti istinite. Ovako, u realnosti ja ne bih dizala kredit od 130.000 kuna.
shvatila sam da taj zadatak moram obaviti zato što mi je to bio zadatak i svjesna sam što moram napraviti da bih dobila 130.000 kuna kredita. Sad znači da su podaci modificirani, opet nisu prekršena pravila igre. Definitivno se nisam osjećao preugodno, osjećao sam se malo prevareno. Za ljubav znam da nije sve dozvoljeno, u ratu nisam srećom bio, ali mislim da ako smo mi u ovoj misiji kao nekakvi promotori toga da se promijeni slika o poduzetništvu u Hrvatskoj, u kojem je očito svašta dozvoljeno, makar nije, onda bi trebali paziti na to što radimo. U ovom konkretnom slučaju smatram da to nije ok, ali se opet vraćam na to da svaki ima svoje pravo izbora, svak sam snosi posljedice za to i ta odluka je na toj osobi. Da li ću sve napraviti za uspjeh? Naravno da ću se potruditi da budem uspješna, ali da to znači da ću raditi nekakve smicaljce nikako. Čuli smo što kažu naši kandidati. Iva, imaš li ti možda neko dodatno pojašnjenje ili bih htjela komentirati izjave svojih kolega? Pa mislim, svako ima pravo na svoje mišljenje i ono sve je u redu, ne zamjeram im ništa. Žao mi je što je uopće došlo do te situacije da se priča o moralu i mene se povezuje sa nepoštivanjem. Htjela bi se osvrnuti na to da je ovo situacija koja nekako je mene potakla na razmišljanje o tome koliko je zašto se žensko poduzetništvo između ostalog i potiče, a to je zato što žene uglavnom nemaju nekretnine. Evo, ja sam u toj situaciji da imam roditelje na koje se mogu osloniti i hvala im na bezuvjetnoj podršci i pomoći. Dario, zapravo vas trojica imate slično mišljenje i slične komentare na ovo. Da li si sad nakon ovog pojašnjenja možda Ivinog promijenio mišljenje? Pa smatram da nije slučajno što svo troje imamo ista mišljenja. Ne znam, mislim da u životu djela govore puno više nego riječi. Znači, ostajete kod svog stava, a poslovna etika kao skup moralnih normi o ponašanju u poslovnoj sredini u kojoj poslujemo sve češće se navodi kao važna odlika tvrtki koje drže do svog ugleda. Gospodine Jurekoviću, je li u poslovanju važno pridržavati se samo zakona i pravila ili se treba držati i moralnih normi? Što je važnije u tome? Pa, naravno, sve je važno. Zakoni i pravila su imperativni. Dakle, to svaki sudionik u biznisu mora poštovati imperativno. Što se tiče moralnih i etičkih normi, tu su već stvari više subjektivne i ovise o pojedincu, odnosno o shvaćanju pojedinaca ili možda nekih skupina. U ovom slučaju bit ću slobodan reći da je možda slično kao u Hrvatskoj zakonodavac pod navodnicima možda bio pomalo nejasan u definiranju pravila, pa su možda pojedini natjecatelji, pojedini kandidati drugačije shvaćali šta je po zakonu i po pravilima, šta možda nije. Ali ono što je jako važno i što ovdje treba možda naglasiti, što bi ja volio naglasiti, to je da je poduzetništvo vrlo odgovorna djelatnost i uostalom DO znači društvo s ograničenom odgovornošću. Odgovornost je vrlo važna u toj cijeloj priči. Pri tome poduzetnik je odgovoran prema kupcima, prema dobavljačima, prema partnerima, prema društvu, prema državnoj administraciji i tako dalje. I to je strašno važan segment. Vrlo je važno da svaki poduzetnik razvija dobre partnerske odnose sa drugim poduzetnicima. U ovom slučaju to povjerenje je narušeno i to je možda najveća šteta. Ne bi ulazio u to zašto i kako, ali očito je narušeno i to bi svaki poduzetnik se trebao truditi da ne dođe u tu situaciju. Evo, to je bilo moje mišljenje o ovome. Gospodine Cvjetoviću, recite gdje je ta tanana granica, što je u poslovanju moralno, a što nije? Ili etičko? To je jako teško zato što moral i u raznim skupinama i kod raznih ljudi očito nije shvaćen jednako, ali prvenstveno voditi se uvijek onim ne čini drugome što ne želiš da čine tebi. Znači u ovome trenutku se najviše Dario, po ome što smo vidjeli, osjeća možda loše ili je barem imao najviše hrabrosti to izjaviti. Miran i Ivan su to možda rekli više govorom tijela, a manje direktno izgovarajući. S druge strane,
Iva nema osjećaj da je napravila nešto što je loše, a ja sam isto teško mogu procijeniti u ovome slučaju gdje je bila granica. S jedne strane, kod toga kredita je bila hipotetska situacija, a s druge strane, nekad u poslu je stvarno bitno da se pravila poštuju, ali da se ide do nekakvih granica i sad svako od nas mora na osnovu nekakvih svojih iskustava životnih i na osnovu okoline u kojoj djeluje procijeniti što je ono dokle može ići. U nekim zajednicama su neke stvari prihvatljivije, u nekim zajednicama su neke stvari koje bi drugdje bile prihvatljive, potpuno neprihvatljive. Čini mi se ovdje, moj osobni sud je da je, s obzirom da postoje dva slučaja, s obzirom da postoje iz ovoga što smo vidjeli i 3 kolega kojima se svoj trojici to nije svidjelo, mislim da je u nekome trenutku, možda kod prodaje poklona, Iva trebala, ako ništa drugo, onda barem veću pažnju obratiti na to kako bi to moglo biti percipirano. Znači ovo što ja sad govorim, neko će možda percipirati da sam ja rekao da se pravila trebaju natezati do krajnjih granica, a neko to neće percipirati tako. Dobro, koliko to može utjecati na reputaciju? Strahovito može utjecati na reputaciju. Jedna ovakva stvar koja na prvi mah izgleda vrlo benigna, kasnije vam se može provlačiti kroz cijeli poduzetnički život, da tako kažemo. I uvijek će se sjećati, to je on ili ona koji je onda napravio to. Ovo je sad vrlo mali benigni primjer, ali je vrlo dobar primjer. Krećemo s novim izazovima. U ovoj emisiji zadatak za naše poduzetnike je unapređenje kvalitete njihovih proizvoda. Zadatak smo podijelili na 3 dijela. Istraživanje tržišta, industrijski dizajn i marketing. Za istraživanje tržišta kandidati trebaju opisati osnovne elemente istraživanja tržišta za svoj proizvod, nakon čega će razgovarati sa stručnjakom koji će procijeniti koliko su dobro obavili zadatak. Današnji zadatak je istraživanje tržišta za proizvod koji nudimo. Važno je dobro istražiti tržište da bismo mogli prilagoditi svoj proizvod tržištu, jasno, i da bismo mogli osmisliti sve daljnje korake u tome kako ćemo se obratiti marketingu, na koji način ćemo komunicirati sa tržištem. U principu, prema nekakvoj logici bi se prvo trebali raditi ispitivanje tržišta pa onda proizvod, ali sam ja krenuo s proizvodom pa sam pokušao nekako ispitivanje tržišta, tako da očito radim obrnutom logikom. Važno je raditi proizvod koji tržištu treba, a ne proizvod koji možemo proizvesti. Ja imam proizvod koji je zapravo za svakog kupca drugačiji. I uz to imam neki proizvod koji radim da ne bi imao prazan hod, ako recimo nema narudžbi, koji je kao standardni model. Koje je vaše primarno ciljno tržište? Pa primarno tržište, dakle, najjednostavnije svi korisnici smartfona, dakle, bez iznimke. Jeste već napravili neko istraživanje ranije, pa ste se na osnovu toga odlučili za te proizvode? Prvo napravljen proizvod pa istraživanje, znam da je to pogrešno, ali istraživanje s ovim osnovnim tipom stolice sam napravio. Dobro. Samo na području grada Splita, na 100 ugostiteljskih objekata. Imam upitnik koji sam osmislila i taj upitnik sam dala ljudima nasumično odabrano. I koji je onako proizašao iz tog istraživanja glavni benefit vašeg proizvoda? Jeste to saznali? Pa to je ta udobnost. Napravio sam nekako preliminarno istraživanje tržišta sa Koprivničkim poduzetničkim inkubatorom prije nego što sam se uselio u inkubator, da bi oni vidjeli da to čime se ja bavim ima nekakav tržišni potencijal. A kako vi procjenjujete tko vam je najveća konkurencija? Pa, najveća konkurencija možda će zvučati, ne znam, malo bahato s ove pozicije, no ovaj sustav to definitivno nema konkurenciju. Tehnologija koju definitivno još nije niko koristio, te jednostavno nitko se u ovom trenutku ne može natjecati s nama u tome. Sad vaš bi glavni zadatak bio da pronađete koji su onda glavni motivatori, benefiti, po čemu je taj proizvod se izdvaja, kako biste to kasnije mogli komunicirati. Znači da se fokusirate, a ne prvo da krenete s proizvodnjom, što može biti velika investicija. Vi morate definirati svoju ciljnu skupinu, svoj target i vidjeti kakav je potencijal tih vaših proizvoda. Znam da je taj dio kod tvrtki, kod prodaje nečega
taj dio ispitivanja tržišta, marketing, dizajn, sve je to jako važno, ali to je ono što ja ne volim. Koja je vaša konkurencija? Kako vi to procjenjujete? Pa svaki jastuk je konkurencija. A zašto mislite da, recimo, vam stolice nisu konkurencija? Pa jesu, ali stolice su obično od obične pjene, ne od memorijske pjene, tako da to je definitivno nekakav dodatak. Zadatak istraživanja tržišta bio je jako interesantan. Savjeti koje smo tamo dobili sigurno će me koristiti u budućnosti. Pokušavamo te kompleksne tehnologije, uspjeli smo zapakirati na vrlo jednostavno sučelje tako da se mogu koristiti. Pa dobro, pa ipak, razumijem, pa ipak to vam bi značilo da neki proizvođač hrane uzme u obzir 7 milijardi ljudi jer svi mi jedemo. Znači morate ipak razmisliti o tome, odnosno doći do informacija koja je vaš primarni target da biste izvukli te ključne benefite. Težinu svog ispitivanja tržišta sam stavio na sam proizvod, ne na kupce. Dosta je teško segmentirati sve korisnike smartfona koji bi da mogli koristiti sustav, no uvažit ću savjet mentorice koja je bila na ovom zadatku te pokušati nekako implementirati cijelu priču. Vaš fokus je onako individualan pristup, zbog toga trebate imati veći broj individualnih razgovora da biste razumjeli potrebe glazbenika. Savjeti koji su bili upućeni su na mjestu, ali isto tako mislim da je ovaj moj slučaj sa individualnim pristupom svakom pojedinom kupcu, znači tržištu, nešto drugačiji od onog što je možda gospođa očekivala. Definitivno mislim da je Miran napravio dobru stvar jer je imao individualan pristup i kontinuirano povratnu informaciju da njemu jasno što njemu još fali kod njegovog proizvoda. Od ostala 3 kandidata koji su u podjednakoj situaciji, onda bih izdvojila Darija koji je napravio istraživanje, premda je to bila ciljna skupina njegovi kolege studenti, no ipak je napravljeno istraživanje kao određena baza, plus uzeo je već postojeća istraživanja iz kojih je dobio informacije, evo što je odlično, koje su to stvari koje ljudi najčešće gube. Moje iskustvo kaže da je najbolji u orijentaciji na tržište najbolja osoba ona koja je osjetila posao prodaje. Znači od banalnih tipa prodaje sladoleda do možda nekakvih zahtjevnijih i čini mi se da se tu u ovim svjedočanstvima kolega koji je do sada nešto prodao od svoga proizvoda pokazao je kao najkonkretniji u smislu orijentacije tržišta. Mene ovaj razgovor baš podsjetio na to što sam shvatio da i ovak inak radim. Ja pričam sa ljudima o muzici i pričam s ljudima o instrumentima isto tak. I to je zapravo samo po sebi istraživanje tržišta kad pogledaš. Mi onak kao ležno razgovaramo, a ja više volim kao minimalizam, meni ti ovi ornamenti ne valjaju, ovaj drugi onak se baš pali na to što je sve ukrašeno. I da, to je nekakav, to je istraživanje tržišta koje meni uopće dalje, mislim da nužno nije ni potrebno, ja svaki put radim neki novi specifični na pivi, istražiš tržište. Točno to. Miranova ciljna skupina je nekako najmanja, odnosno nije široka kao recimo od Darija ili od Ive, tako da je njemu, ja mislim da će biti jednostavnije napraviti istraživanje tržišta nego što on je to već i napravio, nego što je to ostalim kolegama. Mislim da se Dario sa svojim milijunskim iznosima, brojevima ciljanog tržišta malo previše udaljio, da bi trebao malo to bolje segmentirati, pa i fokusirati se možda na neko malo tržište, pa kad to krene, onda dalje vidjeti kako će ići prodaja. To je općenito zamka startupa. Startup nema toliko sape, najčešće nema toliko sape da zagrize u tako veliki kolač u startu. Slažem se. Vidjeli smo kako su kandidati riješili zadatak, te što o tome misli struka za istraživanje tržišta. No, konačnu ocjenu kako su kandidati obavili koji zadatak vidjet ćemo na kraju emisije. Prilično je jasno da većina kandidata ima gotovo isti problem. Previše su orijentirani na proizvod, a premalo na tržište. Zašto je to problematično, gospodine Cvetojeviću? To je normalno, iako nije dobro. U početku kad razvijate vlastiti proizvod, pa čak i uslugu, vi živite s tim, spavate s tim, jedete s tim, sanjate to. I jako je teško kasnije se od toga odvojiti. Jako je teško prihvatiti, a često se dešava, da u biti tržište koje vi smatrate u smislu svi to trebaju, baš i nije tako. Imamo primjer Darija koji kaže moje tržište su svi i ja konkurencije nemam. To je po meni eliminacijski odgovor. Znači u tome trenutku profesor na fakultetu bi rekao kolega izvolite indeks, a
Ja recimo kao mentor bi probao ponoviti još jednom, još 100 puta odgovor koji kaže ne može biti da nemaš konkurencije i ne mogu ti svi biti tržište. Manje se znači u jednom trenutku morate fokusirati na to što ste napravili, otvoriti oči, izaći van i ovo što su i kolege rekle, pokušati to nekom prodati. To je cilj. Hvala. U sljedećem zadatku kandidati trebaju objasniti dizajn ili točnije produkt dizajn svog proizvoda. Ada Kezić, predsjednica zajednice za industrijski dizajn pri HGK, komentirat će kvalitetu dizajna proizvoda naših natjecatelja. Dizajnu sam posvetio dosta vremena, tako da ljudima što lakše baratati sa samim uređajima. Ja radim dizajnirane jastuke, u stvari personalizirane, isto tako da to je jedan od važnijih elemenata što se tiče Cloud Pillow jastuka. Industrijski dizajn nije baš najdraži zadatak. Općenito, čini mi se da sa dizajnom svoje stolice imam malih problema, tako da bit će zeznut. Ovaj dizajn je nekakva kombinacija starinskog pristupa, klasičnog pristupa i nekakvih ovih malo modernijih, oštrijih dijelova. Tako da sam htio time reći da je to i za ljude koji vole nešto fino, ali su mlađi i vole i rokat, ne? Kako si se odlučio baš za proizvodnju gitara? Imam od malena nekakvu ljubav prema radu s rukama, prema kiparstvu, prema crtanju, prema obradi drva. Proizvod za zaboravljive ljude. Da, ne nužno zaboravljive ljude, svi smo zaboravljivi kad. Prethodnu emisiju sam gledala pa me zvuk tog alarma me zapravo jako iritirao. Jel postoji mogućnost... Da, zvuk se može modificirati, znači imate defaultne tonove, možete ih mijenjati kako god vama odgovara. Zašto ovako veliki jastuci? Pa zato što, recimo, kad sam sjedila u autu na 40x40, vidjela sam da mi smeta na rubovima. Mene zanima koncept, ja tu ne vidim koncepta. Koncept u smislu... Kako ste uopće došli na tu ideju, zašto, čemu to služi, koja je primjena? Ili ste vidjeli da već postoje nekakve takve kocke pa onda ste rekli mogu i ja to napraviti ili šta? Ne, ideja je došla slučajno, znači iz tih nekakvih vaza svjetlećih koji su bili u kafićima, to sam vidio u Splitu. Evo, slobodno izvolite. Dakle, to je malo veći prototip prijeska za ključeva. Malo veći, da. Hoće biti u budućnosti malo manji dimenzija. Bar za 30%, tako da jednostavno kad uzmete u ruke, palac direktno sjeda na dugme, tako da je ergonomski prihvatljiv. Zašto baš kvadratni oblik? Pa to je isto prva verzija. Za sad mi je to najlakše proizvesti, s obzirom da sam ja sama, a kasnije bih, u dogledno vrijeme, sad brzo, bih ponudila da se svatko može birati svoj oblik, a već je napravljeno nekoliko jastuka za određenu stolicu. Imate grešku u koracima, morate vi ponuditi oblik. Kvadratni oblik jastuka meni osobno ne bi bio interesantan. Znači, prijedlog je, ili savjet kako god hoćete, znači da pronađete neke zgodne oblike koji mogu biti totalno otkačeni, mogu biti u obliku cvijeta, mogu biti u obliku jabuke, mogu biti u obliku, ne znam, guze. Oblikovno gledajući nije baš privlačna. Ja da sam vlasnik nekog kafića, razmislila bi da li bi si uzela tako nešto. Druga stvar su funkcije koje ste vi tu sve nabrojali i to je izvrsno primijenjeno. I sad bi trebalo razmisliti na koji način dobiti ljepšu kocku. Spomenuo si da koristiš nitrolakove. Da li tu postoji mogućnost, ti vjerovatno više imaš iskustva oko tih lakova i tako dalje, da li možeš koristiti neke druge lakove koje su više ekološki? Postoji varijanta koja je ekološki prihvatljivija. To je veliki ulog za mene. Dizajn tih vaših aplikacija je malo na dječjem nivou.
savjet moj osobni je, teško je raditi sami, teško je sve napraviti. Probajte se ili konzultirati ili surađivati sa nekim od grafičkih dizajnera ili ilustratora. Nisu vam potrebni dizajneri. Definitivno jesu, no u fazi kad me pitate o prepoznatljivosti, mislim da je logo sam po sebi dovoljan samo za prepoznatljivost, a što se tiče konačnog oblika, kažem, kupac tu ima zadnju riječ. Ovo je prototip i tu još jako puno treba raditi, prvenstveno dizajn. Estetski gledano, gitara je za moj pojam vrhunski, ja sam ipak laik, moram reći, ne? Ja jesam dizajner, ali ovako oblikovno kad se nju pogleda, ona je stvarno savršen proizvod, vidi se da je uložen veliki trud, ali i znanje u taj proizvod, tako da, evo, jednostavno ja to mogu ocijeniti čistom 5. Današnji dan me čini jako sretnim. Imam dobar feeling u vezi svega i baš sam zadovoljan. Tako da, eto, nisam bolje mogu ni očekivati zapravo. Oblikovno rješenje je nedovršeno, jednostavno rečeno. Postoji puno kockica svjetlećih, ovakvih i onakvih na tržištu. On svoju kocku mora učiniti interesantnom. Očekivao sam da će biti još i gora prema meni, jer sam dizajn stolice nije baš u zadnjoj fazi, nego još je u početnoj, jer se više gledalo nekako trenutno na funkcionalnost, tako da na tome što treba poraditi. Iva je djelomično riješila zadatak, ona je još uvijek zapravo na konceptu. Napravila je te svoje prve prototipove, ali nažalost njoj je potrebna pomoć. Ako je mislila na to da ovaj jastuk treba još dopunu što se dizajna tiče, onda se definitivno sa njom slažem. Dario je vidljivo timski igrač. Očigledno je proizvod nastao kao rezultat timskog rada. Dizajn, oblikovno gledajući, to se još može malo doraditi, ali velim, ovdje se radi još o prototipu. Ada je bila dosta konkretna u svojim prijedlozima, te svaki njen komentar je bio na mjestu i nemam se što dodati na to. Evo, pogledali smo i ovaj zadatak, pa čini mi se nekako kao i u početku kada smo imali onu prvu emisiju, moje prvo pitanje je bilo Ivanu komu je radio dizajn stolica. Od ovakvog tipa proizvoda koji ide na globalno tržište, normalno da je ljudima bitan dizajn, ali ono treba biti neki srednji omjer, mora reći dobar dizajn i dobar broj funkcija da bi to bilo nešto. Ne voljam ako je samo tu neki dizajn, a nema funkcija, opet ne voljam da su samo funkcija dizajn bez. Vidi se da su više manje svi proizvodi osim Miranovog u nekakvoj još fazi dorade i da treba još puno na njima raditi da bi bili onako. Ivan je beskrajno simpatičan u stvari i njegovi odgovori su me dosta i nasmijali, ali to možeš jedno vrijeme, znači sad iza toga moraš napraviti, moraš nešto isporučiti, a on mora isporučiti barem tu stolicu ili taj stolac na nekakav način koji bi bio prihvatljiv. Znači od početka do sada on nije, i mene ovo začudilo i to me malo i smeta, on je sad imao priliku i dizajnerica je ocijenila da nije napredovao, znači čak se nije očito ni previše potrudio u tom pisanom dijelu razmotriti, razmisliti i dati neke prijedloge u kom smjeru bi s dizajnom išao. Dobro, on se više fokusirao na ovaj tehnički dio nego na izgled. Mislim da je Dario u tom segmentu, kad se sjetimo one prve emisije kad je došao ko sa paklenim strojem, na kraju je to sad ispalo onako. Skoro pa dobro gleda. Skoro pa gotovo. A svrha samih uređaja, dakle, da budu što jednostavno intuitivni, time da budu ergonomski prihvatljivi, tako da
dizajn već postoje 3D modeli kako treba u konačnici izgledati, no na kraju taj gotov proizvod ćemo dati nekom dizajneru da ga evaluira i da to dovede na razinu koju treba biti. Naime, radi se o 4 dizajnerske vrlo zahtjevne proizvoda. Znači sva 4 trebaju imati visoke standarde. To ponovo nije lako u start-upu postići, i to je veliki izazov. Želim im svu sreću za sada, evo toliko, tako mogu reći. I uspjeh, da. Uspjeh je važniji od sreće. Gospođo Šapić, su vas iznenadila ocjene dizajnerice? Ne, nisu me iznenadili. Jel se slažete sa njima? Ja se slažem sa ocjenama dizajnerice i mislim da se svi možemo složiti, jer upravo u tijeku ove emisije od početka smo nekako tako i mi prosuđivali. Nakon što smo objasnili kako istražiti tržište, sredili dizajn, vrijeme je da vidimo kako napraviti uspješan marketing i prodati proizvod. Dario, a što vi to točno imate za plasirati na tržište? Moj zadatak je odgovoriti na pitanje o marketingu i prodaji. Uzalud ako imate dobar proizvod, ako niko ne zna za njega. Uz gitare baš i ne dolaze neki slogani, ali svira da ga svira, mislim, to bi bilo glupo. Smatram da svaki proizvod se može prodati, bez obzira loš i dobar, samo je pitanje kakav je marketing. Dario, a što vi to točno imate za plasirati na tržište? Za plasirati na tržište? Pa jedan zanimljiv bežični sustav, dakle, gdje možemo sve svoje dragocjenosti u bilo kojem trenutku locirati. Dobro, a recite kome bi to bilo interesantno? Pa vjerujem da bi bilo interesantno svim vlasnicima smartfona, jer se svi nađemo u situaciji da zametnemo neke svoje dragocjenosti. Što idete prvo tu regionalno, tipa grad ili tipa regija ili tipa država, ili mislite nekakav iskorak veliki? Definitivno idemo globalno s ovim. Aha, odmah idete globalno? Da. Odmah idete globalno? Pa ako idemo globalno, gađamo definitivno hrvatsko tržište, sustav je takav ukoliko jedna osoba ga ima, druga osoba kad ga vidi definitivno će ga htjeti imati, zato jer ništa tako još ne postoji. Smatram da možemo direktno ići na globalno tržište. Povećanje neto zarade od 12,3%. Kako ste došli do tak kalkulacija 12,3% je više nego precizna. Da, poslovni plan na kojem radimo, stvarno smo trošili puno vremena u njega i smatramo kako godine budu odmicale, za sustav će se sve više znati, tim više će se prodavati više uređaja, shodno time će rasti zarada. I tako ste došli do 12,3%. No, možda si razmislite za prvi korak lokalno, pa onda razvijate onako tržišta koja mogu biti lakše. Ili mislite licence nekakve prepuštati, što isto tako zanimljivo? Mislim da to nećemo raditi. Mislite da ne? Ivan, dragi, slušam, koja je vaša ideja? Dakle, moja ideja su leći stolice koje svijetle. Dobro. Imam 3 tipa stolica, svaki je različito upravljan, ima različite vrste napajanja i osim ta 3 tipa stolica imamo jednu klupu. Sad ste na početku, je li tako? Sad sam na početku, ali sad s početka odmah ciljam na tržište Europske unije. Odmah ciljate Europsku uniju? Dakle, sve države. Ali kako će kupac znati uopće da vi postojite? Dakle, zašto bi neko kupio vašu stolicu? Pa tu ja mislim da je najvažnija stvar marketing i oglašavanje i tu stvarno sad ciljamo na te društvene mreže i Google i internet i sve ostalo što je trenutno definitivno hit. Sve imamo nekakve ideje, imamo sve zapisano i sve pokušavam pripremiti, ali jednostavno taj financijski dio je još malo kratak, ali trudim se to sad nadoknaditi da bi onda to sve mogli nekako krenuti. Miran, čujem te da imate nekakav dobar proizvod. Odnosno nekakvu dobru poslovnu ideju. Priča se već, ja? Ta čula sam nešto, načula. Kome vi planirate plasirati taj proizvod? Ja taj proizvod plasiram muzičarima koji su željni nečeg unikatnog i svojeg. Koji kanali prodaje su vam u planu? Uglavnom, za sad je dovoljna usmena predaja, vjerovali ili ne. Bravo. Usmena predaja i Facebook se pokazao čisto dostatnim za to. Jer moj kapacitet nije toliko velik. Ja mogu proizvesti nekih 10 do 12 gitara godišnje. A na svijetu po nekim BBC-evim procjenama ima 50 milijuna gitarista. I sada tih 50 milijuna ja 500 dobijem sebi, ja imam 35 godina kaj zaraditi. Šta to imate, Iva? Jastuk, cloud pillow, jastuk za ugodnije sjedenje. Jastuk za ugodnije sjedenje? Da. Na glagoljici. A šta to piše na glagoljici? To je slovo A. Ko su kupci koji bi trebali kupiti taj proizvod? Pa, znači nekakvi... Rekli ste 15 do 45 godina, dobro? Da, to bi bili školarci, to bi bili studenti i ljudi koji obavljaju poslove u sljedećem položaju. U marketinškim aktivnostima, znači što vam je glavni fokus? Od marketinških aktivnosti koji planirate u narednih,
6 mjeseci napraviti? Pa za sada web stranica, znači da se web stranica dovrši i da se naprave te kategorije, da se napravi obrazac za narudžbu i nakon toga bi išla na oglašavanje putem Facebooka. Kandidat koji mi je posebno onako dobar dojam ostavio, recimo Miran Katar, koji ima gitaru zato što je to njegova ručna izrada, proizvodnja. Ono što mi se jako dopalo kod njega što ima usmenu predaju koja već sad jako dobro funkcionira i nosimo očito dovoljan broj narudžbi. Moram priznati da nisam naučio točnu definiciju leksikonsku što je to točni marketing, ali imam mnogo jasniji dojam o svemu nego što sam imao prije. Marketing je ono kad reklamiraš proizvod. Dario ima proizvod koji apsolutno je interesantan, atraktivan, može raditi po principu mass marketa, dakle zakona velikih brojeva. Opaska da pucam previsoko, pa ne znam, ispalit ću taj metak pa ćemo vidjeti dok će doći. Ivan ima isto tako proizvode sa svojim stolicama koji mogu biti itekako interesantni globalno. Međutim, ono što za početak, kako smo već rekli, tržište Europske unije je zapravo jako veliko tržište, a njegova masovna proizvodnja koja treba još jedno vrijeme i mislim da tu zakon ponude i potražnje bi on trebao jako oprezno poraditi na tome. Možda je ovo bilo malo previše optimistično, ali to je ono čemu ja težim i ono što se nadam ću postići. I za sam kraj Iva mislim da ima još puno posla za definiciju proizvoda, za definiciju ciljne skupine. Znači to su neke elementarne stvari. Evo ja nisam, recimo nije uspjela meni pobuditi interes za kupnjom tog jastuka, jel? Iako ja puno sjedim i volila bih ugodno sjediti. Nisam zadovoljna s onime šta sam rekla i načinom na koji sam pričala. Marketing je jedno od područja u kojem svi imaju stav. Svi se razumiju u marketing, naravno sve dok se ne počne konkretno razgovarati o njemu. Kako smo vidjeli, na tom se zapeli naši kandidati. Društvene mreže i internet na neki način su otvorili vrata marketinga i malim poduzetnicima, pa tako i naši kandidati imaju fokus isključivo na taj segment. Gospodine Jurekoviću, koliko je dobra fokusiranost na društvene mreže ako mislite globalno prodavati proizvod? Jesu li društvene mreže rješenje svih marketinških problema? Fokusiranost na društvene mreže je dobra, ali ne smije biti jedina. Dakle, društvene mreže primarno su awareness, znači doprinose awarenessu, odnosno svijesti o postojanju nekog proizvoda ili neke kompanije, a za pravi marketing treba napraviti pravi marketing mix koji uključuje i različite druge medije, različite druge komunikacijske i prodajne kanale. Ja sam, gledajući ove proizvode, stekao dojam da neki od njih, čini mi se barem 2, mogu naći dobar marketinški prodajni kanal u TV marketingu, pa evo, sugeriram da se o tome razmisli. Gospođo Kesić-Šapić, vidjeli smo da mnogi shvaćaju marketing usko, dakle samo kao oglašavanje. Malo njih zna što marketing zapravo i jest i vidjeli smo da ne posvećuju pažnju prodaji i distribuciji. Ona je uvijek u nekako u drugom planu, a ne bi li trebalo biti upravo obrnuto? Pa da, to nije problem samo kod ovih naših početnika, to je općenito problem kod poduzetnika što pod marketingom smatraju samo oglašavanje. Oglašavanje se može reći da je ona jedna zadnja faza, jer kompletan marketing vam u njega ulazi dakle od istraživanja tržište, politika proizvoda, cijena, distribucija, pa tek onda promocija. Vi ako ne znate i ne poznajete vaše tržište i ne znate ko su vaši potrošači, vi ne možete pronaći ni adekvatan oblik promocije prema njima. Možda neki od potencijalnih kupaca, jedna ciljna skupina koja recimo bi bila zainteresirana za proizvode od naših mladih poduzetnika uopće ne koristi Facebook ili internet. Znači treba na osnovu ponašanja potrošača odrediti koji je to oblik oglašavanja koji ćete koristiti u promociji svog vlastitog proizvoda. Idemo na rezultate. Kandidati su svoja rješenja zadataka prezentirali stručnjacima, oni su ih komentirali, no konačnu odluku donosi naš ocjenjivački sud. Dario, ovo je bio zahtjevan zadatak. Dakle, iako su stručnjaci imali razumijevanja za vaše proizvode, kritike su bile neizbježne. Kako ih doživljavate? Pa svaki od njih je vidljivo ekspert u svome području, te svi savjeti koji su nam dali su zapravo bili na mjestu i konstruktivni, tako da ćemo ih svi pokušati implementirati u naše proizvode. Ivane, vi ste i do sad bili otporni na savjete i opirali se savjetima stručnjaka. Jeste li promijenili mišljenje ili dalje ustrajate na svom putu? Komentari koje sam dobio od ljudi koji su cijenili naš zadatak su definitivno, sam očekivao će biti tako i zahvalan sam na tome i definitivno ću ih uvažiti ako sam većinu njih već na neki način pretpostavljao da će biti takvi.
Dakle, u ovoj emisiji smo imali 3 zadatka. Prvi je bio istraživanje tržišta. Molimo vas da istupe korak naprijed. Miran Katar i Ivan Mrvoš. Gospodine Jurekoviću, vidjeli smo rješenje zadataka i ocjene stručnjaka. Tko je prema sudu žirija bio najbolji, a tko najslabiji u rješavanju ovog prvog zadatka? Dakle, u ovom segmentu u istraživanju tržišta žiri je ocijenio isto kao i stručnjaci. Dakle, najboljim proglašavamo kolegu Katara, a najslabijim u ovom slučaju kolega Ivan Mrvoš. Čestitamo. Sljedeći zadatak koji ocjenjujemo je dizajn. Molim da istupe korak naprijed. Iva Šamanić-Jureša i Miran Katar. Gospodine Cvitojeviću, čiji dizajn je bio najbolji, a tko se još mora potruditi i poraditi na njemu? Pa ovdje nam nije bilo lako, imali smo dosta tu preglasavanja i razmišljanja. Definitivno i mislim da je bilo jasno i iz završnih riječi gospođe Ade Kezdić, najbolji je Miran Katar. Iva je proglašena najlošijom, iako moram ovdje priznati da je velika bitka za zadnje mjesto se vodila između Ive i Ivana. I to me u jednu ruku malo i čudi. Taj dizajn od početka, kao što smo rekli, i jedan i drugi nisu promijenili, a imali su zamjerki. Iva je imala zamjerke još i od investitora, ako se ne varam, na dizajn. Znači, mogla je malo oko toga poraditi, ne vjerujem da je to veliki trud, znači malo sjesti za mašinu, promijeniti nešto, malo unaprijediti. Ako je to napravila, nije pokazala. A s druge strane, Ivan je od početka svjestan da ima problema s dizajnom. Znam da u radionici nije moguće napraviti u kratkom roku potpuno novi proizvod, ali barem onda pokazati dizajnerici kroz onaj tekstualni dio da se o tome razmišlja, što očito nije napravio, to je u neku ruku možda i podcjenjivanje zadatka. Hvala, čestitamo. Treći zadatak je bio marketing i prodaja. Dakle, kandidati su trebali uvjeriti stručnjake, ali i naš stručni ocjenjivački sud, tko ima najbolju prodajnu i marketinšku strategiju. Molim da istupe korak naprijed. Iva Šamanić-Jureša i Miran Katar. Gospođo Kesić, kako je presuda? Pa ovako, žiri se složio sa mišljenjem kolegice Nade Finderle i najbolji u ovom zadatku je bio Miran Katar, a najslabija Iva Šamanić-Jureša. Mislim da je ona i sama u tijeku snimanja te emisije i komentirala, vidjeli smo njen komentar da se nije najbolje snašla, da je pripremala se dobro za prodaju i za marketing, međutim da nije, možda joj nije bio dan, ali uglavnom evo presuda je takva. Vidjeli smo ocjene žirija, sve je jasno. U sljedećoj emisiji naše poduzetnike čekaju novi zadaci. Ok, Ivan. Da, naravno. Evo, za početak se želim zahvaliti što si se prijavila na natječaj za ovaj posao. Opiši mi radnu okolinu u kojoj se osjećaš najugodnije. Koliko iskustva imaš u prodaji? Moj zadatak danas je prezentirati svoju gitaru gospodinu Nikši Bratušu. Dakle, u sljedećoj emisiji naši kandidati trebaju odabrati pomoćnika koji će im pomoći u rješavanju zadataka, ali se i suočiti s potencijalnim kupcima kojima trebaju prodati svoj proizvod. U međuvremenu, posjetite našu Facebook fan stranicu i ostavite svoje komentare i prijedloge. Vidimo se sljedeći tjedan u isto vrijeme na istom mjestu. Doviđenja!